10 hrvatskih obalnih bisera. Split. Uživajte u Dioklecijanovoj palači i živahnoj rivi uz plažu Bačvice. Idealno za kombinaciju povijesti, kulture i opuštanja na moru. Zadar. Morske orgulje i pozdrav suncu stvaraju jedinstvenu atmosferu uz plaže poput Kolobara. Posjetite zbog mješavine moderne umjetnosti, povijesti i obalnog šarma. Rovinj. Šarmantne uličice i kristalno more privlače romantičare i ljubitelje umjetnosti. Dođite zbog istarskog šarma, plaža i vrhunske gastronomije. Makarska. Duga šljunčana obala i planine Biokova nude plažu i aktivnosti na otvorenom. Savršeno za ljubitelje sunca, mora i planinarenja. Poreč. Eufrazijeva bazilika i obližnje plaže čine ga obiteljski prijateljskim odredištem. Posjetite zbog povijesnog bogatstva i opuštenog morskog ambijenta. Šibenik. UNESCO katedrala Sveti Jakova i blizina plaža poput Banja očaravaju posjetitelje. Dođite zbog kulturnih znamenitosti i izleta na Krku ili Kornate. Rijeka. Plaže poput Kostrenke i živahna kulturna scena čine grad dinamičnim. Idealno za one koji žele urbano iskustvo uz more i festivale. Trogir. UNESCO stari grad i plaže poput okruga nude povijest i opuštanje. Posjetite zbog šarmantnog ambijenta i blizine mora. Pula. Rimski amfiteatar i plaže Verudela spajaju povijest s obalnim užitkom. Dođite zbog antičkih znamenitosti i prekrasnog Jadrana. Sinj. Tvrđava Neha i divlje plaže uz Velebit pružaju mir i prirodne ljepote. Idealno za one koji traže tiši odmor uz povijest i more. Trolog, prognostičar Branko Životin. Kontakt životin@astrovojvodina.com